Učitelji i nastavnici u posljednjih 5 godina zakinuti su pojedinačno za više od 50.000 kuna jer temeljnim kolektivnim ugovorom nije dobro uređeno pravo na naknadu za prijevoz. Pokazalo je vještačenje koje je dao izraditi školski sindikat Preporod. Prosvjetnim radnicima koji na dan putuju između 100 i 200 km do svojih radnih mjesta, naknada je upola manja od stvarnog troška i zbog toga su, tvrde u sindikatu, dovedeni na prosjački štap. Oni više ne mogu izdržati. Njihovi automobili su sad već između 10 i 20 godina, automobili se raspadaju, oni mogu samo birati da li će dati otkaz ili će dalje nastaviti ovako. Stanje je teško, alarmantno. Kolektivni pregovori su krenuli, vlast ne pokazuje za sada volju da sasluša naše argumente.